Dragi naši gledalci, ja sam sad vlasnik ove knjige, vi ćete dobiti dvije iz Panjega Bjelopavličkih, rječnik manje poznatih, zaboravljenih riječi. Tim povodom moji gosti, gospodin Milan Mišo Brajević i moj kolega Dragan Mito Đurović, dobro vam jutro. Dobro vam sreće. Hvala vam što ste poradili, pogotovo po ovom snijegu, ali mi bi željeli da u ovim blagim danima, evo i danas je još praznik, predstavimo ovo vrijedno djelo koje je nastavak u stvari vašeg rada. Gospodin Brajević, evo ja moram reći gledalcima, ono što sam vama rekao prije, da imam 8 vaših knjiga, ukupno ih je bilo 12, je li tako? Do sada. Hvala, meni je bilo inače zadovoljstvo. Jednom kad smo se sastali, on mi je govorio i o promenadama kad su u pitanju riječi, kužina i o mnogo toga. Vi ste se vratili svom zavičaju ovom knjigom, je li tako? Pa ova knjiga je nastala slijedom mog ranijeg rada. Počelo je to negdje 60. godina prošlog vijeka i iz mog zanimanja za stare zaboravljene riječi i u takmičenju ko toga više zna. Ispala je prva knjiga Crnom Gorom sa uzlom na kraju rupca. Evo ja sam je donio iz moje biblioteke, to tako izgleda. Jer su naši stari obično vezivali čvor na maramici, na rupcu, da ne bi nešto zaboravili. Tako sam ja stavio to u naslov knjige, da ne bi zaboravili naše stare riječi. I to je išlo. 4-5 knjiga starih riječi, manje upotrebljavanih ili skoro zaboravljenih iz čitave Crne Gore. A onda sam jednom prilikom kada smo sjedali, Dragan i ja, naišao je da naš prijatelj iz Vrže Grmaca, mi u rukama držali riječnik Zagarača. A on kaže, kad ćemo mi Bjelopavlić imat nešto? Ja kažem, pitaj Dragana, a Dragan kaže, pitaj Miša. I pregnu smo. Polako i pri kraju knjige, moram to reći, dvojica ljudi za koje nismo znali da sakupljaju riječi, Vojo Stojović i Momo Šuletić, su nam ustupili svoje rukopise, zbirke riječi, tako da smo to polako klesali i doveli do negdje oko 9000 manje upotrebljavanih ili zaboravljenih riječi iz Bjelopavlića. Koji bi bio cilj ovakvog rada? Da se sačuva prvenstveno, je li tako? Apsolutno. Da se sačuva, da mlađe generacije ne zaborave jezik svojih predaka. Jer pazite, kad izgubite riječ, izgubili ste priču. A kad izgubite priču, izgubili ste identitet. Jezik. Kao osnovni dio identiteta. I gdje smo onda stigli? A gospodin Brajeviću, evo, pošto ste pisali, da kažem, i druge rječnike, koliko je ovih riječi u tom nekom opštem crnogorskom rječniku narodnih riječi? Dosta. Interesantno. Mi ste sa Primorja, eto i vi ste odozdo, recimo riječ pirum pa sretnete ga u pivi. Mi smo mislili da te romanizme imamo samo mi na Primorju. Tako, dosta riječi ima zajedničkih za čitav prostor Crne Gore. Znači ima mnogo tuđica, a koliko ima, da kažem, pravih onih crnogorskih riječi koje su u, da kažem, novom crnogorskom pravopisu? Ali ima ih svakako, ja? Nisam sigurno da ih ima, ja nisam istraživao, uostalom nije mi to ni struka i ne bih volio da ulazim tamo gdje nisam siguran. Šta kaže Dragan? Pretpostavljam da je on obratio pažnju na to, jel? Jedna stara poruka, ona je i na kraju uvodnog dijela teksta, je bez izvora nema čiste vode, niti bez starih riječi prave duhovne ljepote. To je jedan od slogana, odnosno slogan Mišovi moj kada je riječ o riječima. A živimo u vremenu kada je kanjon zaborava sve veći, a mostova je sve manje. Taj zaborav riječi premostili smo naše riječi, ova naša knjiga, a posebno Mišove knjige sve, ali i knjige starih autora koje smo koristili su veliki most među različitim vremenima, jer skloni smo zaboravu, a zaborav ubija. Zato ova knjiga nas vraća u neko staro vrijeme, vraća nas da bi nas obogatila, jer svako ko sačuva makar nekoliko riječi dao je veliki doprinos ne samo crnogorskom jeziku, dao je jeziku, jer
Ja sam jedan od onih koji je neko starije doba živio u doba kada su naši prvi učitelji bili naše babe. Nisu to bile vaspitačice koje govore najmanje 5 jezika od crnogorskog, srpskog, bosanskog i tako dalje, hrvatskog. Mi smo učili, odnosno ja, od moje dvije babe, od Joše Miloševe Jovanović, koja je rodom iz najčistijeg govornog područja, iz Nikšića, Sakunka, i od babe po ocu Velike Spasojeve, koja je iz Peleša, iz Župe Dobrcke. To je bilo moje izvorište i normalno u tim godinama se sve pamti. Zato sam i ja, kao i moj prijatelj Mišo, zahvalni svima onima od kojih smo učili, od kojih smo pamtili. Tada su ljudi govorili, tada su ljudi pričali, nijesu telefonom, jer nijesu imali priliku, i zato je tada bilo, svaki šednik je bilo veliko bogatstvo. U knjizi su svakako naša zahvalnost i momu Šaletiću, koga smo već pomenuli, ali i drugima, posebno recimo Dragiši Lazarevom Kaleziću iz mog sela, koji je bio jedan od urednika našeg radija, koji je beskrajno čisto govorio. Zatim, eto, već starim ljudima, posebno junacima iz moje knjige Panjega, koji su, stari ljudi su zborili na stari način. Među tim riječima, među onima koji su nam mnogo pomogli, od Veljka Ikovića, Dušana Đurovića, poznatog stvaraoca i pisca, preko Radosava Boškovića, preko Draga Ćupića, preko mnogih drugih koji su istinski ostavili blago u tu veliku narodnu Panjegu. A Panjega Bjelopavlićka je nešto posebno, ne samo kada je riječ o riječima. Panjega je simbol, to je, kako već je i zapisano, to je sef bez ključeva i bez šifri. U njemu stoji svo blago, ali samo blago koje umiju oči i srce da prepozna. Zato je i ova naša knjiga jedan, da tako kažemo, skroman, ali smatramo važan i potreban dar ne samo Bjelopavlićima, nego i Crnoj Gori. Normalno, ne gajimo iluzije da smo mi učinili mnogo. Naprotiv, mi smo samo prutom po vodi u ovom trenutku kada je riječ o toj knjizi, iz najprostijeg razloga što to bogatstvo još uvijek živi u starim knjigama, živi u Danilobradskom dobrom i lijepo uređenom muzeju, ali živi i u Danilovradskim sve manje naseljenim selima gdje starci čuvaju tu našu jezičku ljepotu. Mi nijesmo ni jedan ni drugi stručnjaci za jezik, ali jesmo stručnjaci, da tako kažem, s navodnicima, da umijemo da ćutimo, slušamo i zapisujemo. To će sigurno nekada nekome ko bude to radio sa više znanja, kada je o jeziku riječ, mnogo biti potrebno i bit će zahvalan za tu knjigu. Evo, mi smo zahvalni koji se bavimo snimanjem reportaža, emisijama, etnologijom, identitetom, da kažem da je Panjega udubljenje u zidu, slijepi prozor iznad ognjišta. Meni je žao što je ona knjiga Panjega mi bila u Kotoru, pa nisam mogao da je donesem u studiju da pokažemo kako izgleda Panjega, mada svi koji zalaze u te stare kuće to znaju. Mišo, kako ste vi do sada radili bez Dragana? Vi ste sami do sada radili i napravili pravo bogatstvo kad je u pitanju Boka, pogotovo Herceg Novi. Dragan se kasnije priključio, ali sam dosta učio od njega, slušajući ga na talasima radija Titograda, Crne Gore. Kupio sam dosta riječi, a u zadnje vrijeme, zadnjih godina, pogotovo u njegovom prilogu uz ognjište. Tako da je to išlo. Kad pominjete Panjegu, prije izvjesnog vremena kad smo završili ovu knjigu, mi smo žurili, da tako kažem, da je završimo, da bude spremna za dan opštine Danilovgrad. Mislili smo da ćemo uspjeti nekako da se uguramo u program svečanosti. Nažalost, nije nam bilo mjesta, no nadam se bit će. A kad je Panjega u pitanju, jednom starom prijatelju, čovjeku koji je primakao 90. prije nekoliko dana kad sam poklonio ovu knjigu, on meni kaže: Mišo, vjeruj mi, on iz Ćurioca, vjeruj mi da sam ja do sad mislio da je Paljega, a ne Panjega.
Takvih riječi dosta ima. U našoj žurbi da završimo do određenog datuma promaklo je dosta riječi, ostalo je. Poslije kad sam pregledao bilješke, vidio sam da mi ih je ostalo jedan broj. No, ima ljudi koji će nastaviti. Što se tiče Herceg-Novog, i tu su otišle 2 knjige riječi i 2 knjige priča, dogodovština, anegdota iz našega kraja. Zanimljiv je tiraž 555 knjiga, 555, jel? Da kažemo da su 2 otišle našim gledateljkama koji su već požurile i pozvale redakciju. Dakle, Anđelija Radoman i Željka Dabanović su dobitnici ovih knjiga. Mogu ih preuzeti nakon jutarnjeg programa na našoj recepciji. Tako bi trebalo, tako je uvijek važilo. Reći ćemo neko drugo obavještenje ako se nešto mijenja. Dragane, otvorili ste knjigu i nešto ste htjeli iz nje da možda pročitate ili? Da, prvo kažem da smo zahvalni Danilovgradskom centru za kulturu i direktoru Bojanu Brajoviću, oni su izdavači ove knjige, da smo zahvalni svim prijateljima koji su pomogli u okviru svojih mogućnosti i skromno zajedno sa Skupštinom opštine Danilovgrad i predsjednicom Zoricom Kovačević da se ova knjiga pojavi. A ono što smatram važnim i zato sam knjigu otvorio, da je ova knjiga ipak ima svoju posvetu koja je značajna i na početku piše sjećanju nazornog i uzornog Bjelopavlića, čovjeka, skromnog i gospodstvenog, prvorednika crnogorskog i jugoslovenskog, Veselina Velizarovog Đuranovića iz Grabovog Grma u Donjem selu Martiničkom. Mi smo s puno poštovanja, zahvalnosti i prijateljstva ovu knjigu poklonili jednom od najznačajnijih crnogorskih državnika i jugoslovenskih svakako, pa i šire, jer smatramo da se onima koji su nam puteve odredili, koji su nam znakove pored puta čojske postavili, ipak smo uvijek dužnici. Kao što smo dužnici svi da tragamo za pravim riječima, jer nas, kako Mišo reče, riječi povezuju. Možda sam jednom u razgovoru u ovom studiju rekao, Sima Milutinović je Sarajlija zapisao sljedeće kada je riječ o riječima. Crnogorci vole da sjede pred noć i tokom noći oko ognja. Piju, ama ja nikad pjana Crnogorca vidio nijesam. Pričaju i pričaju redom. Niko nikome u riječ ne uskače. A ako neko slučajno počne da priča kako ne valja, obaveza najstarijega je da se digne i da reče ajmo ljudi doma da više ne avetamo. Zato bi mnogi morali ovo da znaju u mnogim i na mnogim skupovima, jer riječi su ubice. Izvor svega, kako vi kažete. Jezik nema kosti, ali sve lomi, a osnovno sredstvo za pucanj jezika su riječi. Zato s riječima najnježnije, s riječima najmudrije, s riječima najpametnije, ako nemamo ništa da kažemo pametno, onda je najpametnije ćutati. Doduše, ova knjiga je jedan, da tako kažemo, mali svjetionik u prošlost, svjetionik da jednom i najmlađi ga koriste i najmlađi saznaju što je žabar, žabara ili žabare. Evo, ni ti to ne znaš. Ja pretpostavljam šta je. Žabare su gumeni opanci. Šta je frculet. Šta je i tako dalje, i tako dalje. Mišo je već pomenuo. I hiljade riječi. Mišo, izvoli. Ne, neću da uskačem, da me ne bi prekorio. Kod nas je malo drugo značenje u Boki, ovo što je rekao. Isto tako, kad smo radili na rječniku, pa onda ja donosio neke priloge, Dragan ih gledao, pošto je on izvorni Bjelopavlića, ja porijeklom davnim, i tako, i došli smo do riječi žgaura, nije znao za riječ žgaura, pomenuo je žgaurica, što je nešto drugo, i izbacili smo je. Međutim, u razgovoru sa jednim od ljudi koje sam pomenuo, Vojen Stojevićem, on mi je kazao žgaura.
Ja ga pitam šta je žgaura, on mi je tačno kazao. To je nešto kao i Panjega, jedna uvrat sa strane, rupa u zidu, koje se držalo ponešto. Tako da stalno smo dopunjavali i igrali se. A što se tiče brojke, rekli ste 555, ja pored igre riječima volim da se igram i brojevima. Tako ta knjiga, vidim tu imate Crnogoran sa uzom na kraju rubca je u tiražu od 3456 primjeraka. 3, 4, 5, 6. Moja knjiga o protokolu 3 sedmice. Sa ovom sam se isto igrao, ocijenili smo da bi tiraž za ovu knjigu trebao da bude negdje oko 500 primjeraka, onda sam ja ipak 555. Da. Evo, ja vam odajem priznanje i vjerujem i naši gledalci zbog ovoga što radite, a i zbog toga što nesebično dijelite to svoje znanje, ne samo putem knjiga, nego evo, ja sam ovako pokazatelj da ste uvijek spremni da savjetujete, podijelite i da sarađujemo. Ja ću vas samo pitati što slijedi u narednom periodu, ako nam možete otkriti. Ne znam, u pripremi sam negdje prije nekoliko godina sam objavio knjigu starih možda izreka, poslovica, misli. Proširio sam je, danas je to stiglo možda negdje do oko 7000. Računam da ako uspijem se dogovoriti sa određenim brojem ljudi, da to opet ide besplatno uz pobjedu. Sljedeća knjiga je jedna koja davno stoji, materijal za nju, to je bon ton, ono što nam fali. Takve nema na crnogorskom tržištu, mislim u izdavaštvu. Ne, a onda u pripremi jedna priča o hercegovskim originalima, o hercegovskim objektima i tako dalje. Za sada, ćemo da vidimo, dok se stigne. Ja se nadam, evo dajte mi javno obećanje da ćemo napraviti neku emisiju van studija. Evo, čim bude malo okopnilo. Dragane? Ima jedna stara poruka, ne čini nikad ništa upola. Ova knjiga ostaje otvorena, pa i naš zajednički poziv čitaocima i našim gledaocima da nam pomognu za novo izdanje ove knjige, jer zasigurno su 1000 riječi još ostale. A što se tiče onoga dalje, ne treba se sazuvat prije vode, ali ipak, da kažem, Panjega, novo 3. izdanje će se pojaviti u skoro izdanju Medeona i Bojana Popovića. Knjiga Da naš san ne prevari, dopunjeno izdanje, će se pojaviti također u narednom mjesecu i tu je nekoliko rukopisa. Prvi je završena knjiga Pogača od Drača, koja je nastala posebno zahvaljujući emisiji Radija Crne Gore Ognjište, gdje je slušana rubrika u emisiji za selo, kako rekoh, Ognjište. I normalno tu je onaj dug koji mi od tebe čeka za nekih 30-40 godina, a to je da se sabere ono što sam radio minulih skoro 5 decenija na radiju, brojne reportaže u knjizi Reportaža nema dana popodne sa, kako se to kaže, sa tonskim zapisom i normalno pripremam, što smatram posebno važnim, Panjegu za Dan bijelog štapa, odnosno da Panjega bude pročitana i da je poklonim mojim dragim prijateljima slabovidima u Crnoj Gori, koji zapravo najbolje vide, jer oni vide srcem, pa imaju i vremena i snage da pobijede. Mi gledamo očima, pa ponekad i slabo vidimo. Zato, eto, u vremenu sam kada je neko drugo trajanje i neke druge obaveze, ali u svakom slučaju treba ono što sam tih oko 1500 sati, koliko je u ovom trenutku u ličnoj dokumentaciji, koja je lična, ali je u prostorima Radija Crne Gore i ona pripada nakon što bude sabrana našem radiju, koji ima jednu od najboljih dokumentacija uopšte na najširim našim prostorima. Iz te dokumentacije, koliko moje, toliko radijske, nastojim da u ovoj godini završim nezavisno od dogovora
koji je moguć. Novo izdanje knjige Od Volovice do Podgorice, prošireno sa televizijom Crne Gore, povodom jubileja radiotelevizije Crne Gore. Pripremio sam također knjigu Julske vatre, ali jedno posebno izdanje vezano za 75 godina strijeljanja na Lazinama. To je tužni jubilej, tužno sjećanje, ali pripremio sam ono što do sada nije bilo, najveći broj fotografija onih koji su strijeljani, ali i onih koji nijesu željeli da strijeljaju. Svetozar Filipović nije vrijeme za tu priču, ali ipak da kažem, je na Lazinama dobio puškomitraljez da strijelja svoju braću, komšije, sestre od strane četnika. On je uzeo puškomitraljez, vratio i rekao je: ja neću da pucam ni u koga, neću da pucam u svoje, to su moja generacija. Vratio je puškomitraljez, naređeno je da ga ubiju i odveli su ga do Zete, pucali preko njega, on je preživio, ali je ostao svijetli primjer. Mi o svijetlim primjerima zaboravimo da pričamo. Upravo to je nova knjiga, jedna od knjiga koja je posvećena malim, ali nezaboravnim ljudima, kakav je bio Svetozar Filipović, kakvi su bili na crnogorskim prostorima, mnogi drugi. Jer ako je Marko Miljanova Jespe ostavio zadužbinu koja se zove Primjeri čojstva i junaštva, ja sam, evo, prvi put da kažem, napravio tu knjigu koja se zove Novi primjeri čojstva i junaštva. Svaka čast na pregalaštvu, hvala vam na ovim lijepim riječima, besjedama. Nastavljamo i u narednom satu. Profesor dr. Novak Kilibarda nam je gost i priča o inicijativi za podizanje spomenika starcu Mili. Hvala vam mnogo.